Zaista sam sretna što danas možemo obilježiti taj okrugli rođendan udruge. Bilo je to 84. godine, krenuli smo onako entuzijastično kao i drugi građani koji žele nešto promijeniti u životu zajednice. Prvih dana ove udruge dobro se sjeća i Juro Marić. Kao svaki početak, puno volje, a ne znam, male mogućnosti i tako. Krenulo je sve. Mi smo bili registrirani samo na jednu adresu, ali tu manje više samo su ponekad sastanak imali, ništa više, onda bez prostora, bez ičega. Danas je ipak puno drugačije. Od početnih desetak te davne 84. godine broj članova do danas je narastao na 438. Uz 30. rođendan danas je bio još jedan dodatni razlog za slavlje, to je useljenje u nove prostore. Danas smo u prostoru od 170 kvadrata koji nam je grad dodijelio na korištenje i kojeg dnevno koristi 20 do 30 osoba u različitim aktivnostima, kreativnim, sportskim, edukativnim. Ovdje će se za koji dan početi tečaj engleskog jezika za osobe s invaliditetom. U svakom slučaju mjesto gdje se oni ne samo okupljaju, nego prije svega osnažuju i educiraju kako bi mogli sami preuzeti na kraju krajeva svoj život u svoje ruke. Lokomoto mnogima je drugi dom. U ovoj udruzi žele da izoliranost i socijalna isključenost osoba s invaliditetom bude prošlost. Koliko znači sudjelovanje u udruzi, druženje, edukacija, dobro zna Vladimir, iako je član tek godinu i pol dana. Super, zanima me udruga, htio sam se malo aktivirati, htio sam vidjeti malo šta se radi u udruzi, htio sam malo pomoć. Puno mi se promijenio život zato što sam aktivirao sam se, puno sam nekako ispunjavam svoje potencijale, bar tako doživljavam te. To je najvažnije poslanje rada ove udruge. Uz zagovaranje potreba osoba s invaliditetom, poticanje na izmjenu zakonske regulative, pomoć pri rješavanju socijalnih problema te organiziranje aktivnosti, jedan od glavnih ciljeva upravo je senzibiliziranje javnosti te razvoj društvene svijesti o pravima, potrebama i potencijalima osoba s invaliditetom. Nastojeći u stvari izgraditi društvo u kojem će osobe s invaliditetom moći se ravnopravno uključiti u život zajedno. Od početne zagovaračke i aktivističke uloge udruga je kroz edukaciju, pisanje projekata i nesebičan angažman članova danas sposobna samostalno pružati socijalne usluge u društvu. Udruga danas zapošljava 22 osobe. I to uglavnom na pružanju socijalnih usluga i to usluge osobne asistencije za osobe s najtežim vrstom stupnjem invaliditeta, asistencije u nastavi za učenike s teškoćama u razvoju, uslugu pomoći u kući, informativno-savjetodavne usluge i uslugu dnevnog boravka. U svečanom tonu i u prikladnom i što je najbitnije prilagođenom prostoru, udruga u svojoj 30. godini ponovno okreće novu stranicu. I dalje najvrijednijim smatraju postignuća svojih članova, kao primjerice priča onih koji su nakon višegodišnje izolacije u svoja četiri zida dolaskom u udrugu ponovno stekli prijateljstva, popunili svoje slobodno vrijeme, prošli edukaciju, a neki čak i pronašli novi smisao života.